Vedra starica u bolnici razgovara sa župnikom koji joj je došao u posjet. Gospodin mi je podario prekrasan život. Spremna sam za vječnost. Znam, promrmlja župnik. Željela bih samo to da me pokopaju sa žlicicom u ruci. Sa žlicicom, iznenadi se župnik. Zašto želiš biti pokopana sa žlicicom u ruci? Uvijek sam o župnim blagdanima rado dolazila na ručkove i večere. Kada bih sjela na svoje mjesto, odmah bih pogledala stoji li mala žlicica pokraj tanjura. To mi je bio znak da će na kraju biti puding ili sladoled. I onda upita župnik. To znači da ono najbolje uvijek dolazi na kraju. To sam željela reći i na svojem sprovodu. Kad ljudi budu prolazili pored mog lijesa, pitaće se što znači ona žlicica. Tada ćete vi reći da nosim žlicicu, jer sada za mene dolazi ono najbolje. Neki je bolesnik neprestance dosađivao liječniku govoreći mu da se boji smrti. Kako će to biti, doktore? Šta će se sa mnom dogoditi? Liječnik otvori vrata da izađe, a bolesnikov psić trkom dojuri u sobu. Lajao je, mahao repom, radovao se, te lizao ruke i lice svojeg gospodara. Liječnik reče, upravo tako će biti. Netko će otvoriti vrata i